Mi smo pozvani živjeti, a ne životariti, raditi i stvarati, a ne moliti pomoć. Graditi svoju domovinu, a ne tuđu zemlju. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, riječi su ovo kandidata za gradonačelnika grada Širokog Brijega i domaćina ovog skupa, gospodina Žarka Lasića, u čije ime vas sve srdačno pozdravljam. Pozdravljam vas i u ime organizatora ovog skupa, predsjednika gradskog odbora HDZ-a 1990 Širokog Brijega, gospodina Josipa Pinjuha. I na kraju, naravno, pozdravljam vas i u svoje osobno ime. Dobro nam došli. Prijatelji, ostanite još kratko stajati. Ovo je najprikladniji trenutak za odavanje počasti onima koji su za opstojnost i slobodu hrvatskog naroda na ovim prostorima dali najvrijedniji doprinos, svoj život. Stoga vas molim za dostojanstven spomen minutom šutnje. Željela bih istaknuti da smo se u ovoj minuti šutnje prisjetili i istinskog domoljuba i heroja grada Mladena Barbarića, katolika koji nas je jučer napustio. Pravi širokobriježani nikada neće zaboraviti heroja koji je prvi riskirao život i svojim kamionom spriječio prolazak tenkova u Pologu. Mladene, neka ti je vječna slava i hvala. Danas je i na Mosoru bila sveta misa za Škripare, koje smo se također sjetili u ovoj minuti šutnje. Počivali u miru Božijem i neka im je laka hrvatska zemlja. Dragi gosti, ovo su lokalni izbori. Biramo gradsko vijeće i gradonačelnika Širokog Brijega. Podsjećamo, i jedan od dvojice kandidata za gradonačelnika na ovim izborima je kandidat HDZ-a 1990, gospodin Žarko Lasić. U ime liste HDZ-a 1990, koja broji 21 kandidata i kandidatkinju, obratit će nam se nositelj liste predsjednik gradskog odbora HDZ-a 1990, Široki Brijeg, gospodin Josip Pinju. Poštovani sugrađani, dragi Blaćani, čast i zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ovolikom broju. Zbog našeg rada u vijeću i zalaganja za malog čovjeka, većina je čula za nas, ali evo da se predstavim. Ja sam Josip Pinjuh, predsjednik gradskog odbora HDZ-a 1990 Široki Brijeg i nositelj sam ove liste za gradsko vijeće u ovom izbornom ciklusu. Čast i zadovoljstvo mi je biti na ovoj listi, biti prvi među jednakima. Lista je sastavljena od mladih, školovanih ljudi, poduzetnika koji su neovisno o politici, ali žele promjene. Žele ono što sam istaknuo u uvodu. Žele jednakost i jednakopravnost svakog građanina. Žele da jednake šanse za zaposlenjem ima i onaj sa stranačkom iskaznicom i bez nje. Onaj koji je odrastao bez oca i onaj kojem je otac ministar.
Naš program se temelji na transparentnosti, dostupnosti informacijama svakom pojedincu što je utrošena svaka marka iz gradskog proračuna, te ko je dobio koliki poticaj i iz kojeg razloga. U 8 godina rada u gradskom vijeću dokazao sam da sam dostupan svima 24 sata na dan i da sam bio spreman biti glas naroda te govoriti o temama pred kojima je ostatak oporbe saginjao ramena i govorio, a šta ćeš, ne možeš tu ništa. Možemo, naravno da možemo. Narod uopće nije svjestan svoje snage i to nas putava u ostvarivanju ciljeva, a vlast koja nije u službi naroda, te neodlučnost našeg naroda itekako zna iskoristiti za rad u mutnome. Nakon odbijanja mog amandmana za sufinanciranje vrtića, planirao sam se odmaknuti od politike, ali potpisivanje peticije od 2000 ljudi, te želja i upornost ovih ljudi sa liste, ljudi kojima ovo uopće nije potrebno, ali žele nešto promijeniti. Vratila se smisao obavljenju. Hvala svima što ste došli dati podršku, neka bude tako i 6.10. Ove godine imate i motiv više. Napokon Blato ima svoga kandidata za gradonačelnika, gospodina Žaru Lasića. Vi o njemu i njegovim kvalitetima znate čak i više nego ja. Neću vam dužiti i prepustit ću Žari i ostatku, znači gostiju, govor i sretno vam i živjeli. Samo odgovornom politikom prema svome narodu možemo biti odgovorni i prema državi. Ali isto tako, pokazujući odgovornost prema državi, na najbolji način štitit ćemo interes naroda kojeg pretendiramo predstavljati. Riječi su predsjednika HDZ-a 1990. gospodina Ilije Cvitanovića. Pozivam za govornicu predsjednika HDZ-a 1990. gospodina Iliju Cvitanovića. Dobro večer, Josipe, Žare, dragi Blaćani, drage kolegice i kolege, dragi hrabri ljudi koji ste imali snage i koji ste se odvažili doći večeras ovdje u širokom, posebno naglašavam u širokom, jer udaramo ondje gdje je najteže. Podržati našeg Žarka, mog dragog prijatelja, koji mi se javio prije nekoliko mjeseci i rekao, ja ovo više ne mogu gledati. Ja ne znam možete li vi. Prvi put u životu sam čovjeka vidio potpuno apolitična, materijalno neovisna, koji je izložio sebe, svoju obitelj i svoje okruženje bez ikakvog osobnog interesa. Zato Žare, hvala ti i molim vas da podržimo Žaru kako večeras i tako narednih dana, jer Žare će biti meta. Zašto Široki? U Širokom je nekada davno zaustavljen konvoj tenkova Jugoslavenske narodne armije. Neću biti prežestok, ali mislim da je trenutak da se zaustavi na ovim izborima i kriminal i nepotizam i oholost i bahatost svih onih koji vladaju proteklih 20 godina u Širokom Brijegu. Nema ozdravljenja ni u Postušju, ni u Grudama, ni u Širokom. Nema promjene ni u Mostaru, a nema promjene ni za Hrvate u Bosni i Hercegovini ako se ne uradi promjena u Širokom Brijegu. Zato sam sretan i ponosan što večeras pred ovoliko Blaćana punog srca mogu reći hvala vam što ste došli i hvala vam što ste još jednom pokazali da ima onih hrabrih koji se ne boje pokazati drugačije mišljenje. Istina je, lokalni su izbori. Lokalne su teme, ali sve te teme se prelijevaju iz jedne u drugu. Stranka je samo oblik organiziranja, nije bitno ime stranke. Bitni su ljudi koji se nalaze na tim listama i koji se vama nude. Nije zgodno biti ni na banderi, ni na listi. Niti je zgodno slušati naša često lažna obećanja. Ja se ispričavam za sve laži koje su i lažna obećanja i iz ove stranke i od mene i od mojih prethodnika bila u Širokom Brijegu. Nikomu nije zgodno, ali netko mora. Mi smo na ovim izborima osigurali Hrvatima ono što je za mene najbitnije, a to je mogućnost da mogu birat.
je li žele stranačke uhljebe da nastave voditi Široki Brijeg ili žele ljude koji su se odvažili i ohrabrili pokazati da nemaju straha i da se ne boje. Ja sam siguran da većina odgovornih i normalnih ljudi koji nisu ovisni i koji su hrabri će podržati Žarka Lasića, Josipa Pinjuka i ostalih 20 kandidata s naše liste. Moram nešto reći i o višim politikama. Moram nešto reći i o prevarama, vrlo kratko, ne dugo, a na temi viših nacionalnih politika. Moram nešto reći o izbornom zakonu. Pa je li vi mislite da će politike koje 20 godina na temelju izbornog zakona dobivaju vlast i uzimaju samo ono materijalno od te vlasti promijeniti taj izborni zakon? Neće, jer im odgovara. Neće, jer im odgovara ova ping-pong igra prebacivanja s Komšića na Čovića i na ostale. A ispod toga, gdje je nacionalni interes? Koliko jarana večera spava u jarama? Koliko blaćana spava u blatu? Ko je odgovoran za to? Sam odgovoran ja za to, Žarko Lasić ili su oni koji su na vlasti 20 godina? A vi imate moć samo jedan dan u 4 godine. Ta vaša moć je na dan izbora. Iskoristite tu moć, iziđite na izbore. Ako vjerujete ovim ljudima, dajte povjerenje ovim ljudima. A ako ne vjerujete, nastavite kako je bilo proteklih 20 godina. Hvala vam i živjeli. Hvala gospodinu Cvitanoviću. U želji zaustavljanja daljnjih negativnih trendova u Širokom Brijegu, koja je zbog loše lokalne politike dovedena u stanje sveopće zapuštenosti. Imajući u vidu prvenstveno dobrobit naše općine, uvjeren u spremnost naših sugrađana da se pridruže ovoj zajedničkoj borbi za naš Široki Brijeg i siguran u njihovo povjerenje, kandidirao sam se za gradonačelnika Širokog Brijega. Dragi prijatelji, kandidat za gradonačelnika Širokog Brijega, gospodin Žarko Lasić. Dragi moji jarani, dragi moji plaćani, posle gospodina Cvitanovića teško je nešto reći, a da to zvuči politički. Zato ja neću držati politički govor, ja ću reći srce ono što sam krenuo raditi. Izabrao sam tim od 30 ljudi, u tom timu ima 17 magistara znanosti. Svi smo politički apolitični, materijalno neovisni i krenuli smo napraviti nešto dobro za sve nas, za ovo mjesto, za ovaj grad, za ovaj naš dio Bogom dane zemlje koji nema nigdje na svijetu. Znači, radit ćemo na ekonomskom razvoju, podržat ćemo malo i srednje poduzetništvo, radit ćemo na zapošljavanju i samozapošljavanju mladih. Znači, neće više biti, što je rekao gospodin Cvitanović, na ovim prostorima neće biti nepotizma i neće biti koruptivnih radnji. Odnosno, ja ne volim iz ovoga svega što je izišlo korupcije, ja ne volim reći da je korupcija, ja kažem može biti na koruptivna radnja. Toga neće biti. Biće sve transparentno, odgovarat ćemo imenom i prezimenom svima vama koji ste tu došli večeras. Znači, radit ćemo na lokalnim izgradnjama cesta, radit ćemo na poboljšanju postojećih cesta, radit ćemo na nekim još infrastrukturama koje su po meni za i ne spomenut. Recimo, osnovne škole u Blatu imaju još uvijek vodu iz Čatrnja. To je u 21. stoljeću nedopustivo. Znači, radit ćemo sve ono u prve tri godine što ovi nisu u 23. Ja sam kao i većina do sad ovi tu prisutni davao svoj potpis ljudima iz HDZ-a i davao im dozvolu da rade u moje ime. To više neću raditi, nisam spreman ni ja, ni ovi ljudi, nadam se ni vi, jer sve što su oni radili, to je bilo loše, lošije, sada najlošije, a oni koji su najlošiji idu u drugu ligu. Ja se nadam da ćemo mi sa našom momčadi upasti u prvu ligu i napraviti sve što je najbolje moguće za vas. Hvala vam i živjeli. Hvala gospodinu Lasiću.
iskoristiti ćemo priliku i zahvaliti Žari Laziću na donaciji mjesnoj zajednici Jare koji je donirao LED rasvjetu za dvoranu. Ciljevi i namjere su jasni, a na vama je, cijenjene Brižanke i Brižani, odluka. Nadamo se da ćete dati podršku kandidatima HDZ-a 1990. Predstavljam vam listu HDZ-a 1990. Josip Pinjuh, Marijana Hrkač, Ivan Barač, Marin Ivanković, Zorica Čužić, Mile Galić, Tomislav Lasić, Marija Ivanković, Renata Ćorić, Josip Šušak, Martina Barač, Ivan Peko, Ana Pinjuh, Frano Suton, Marko Ramić, Mirela Hrkač, Dinko Čuže, Vesna Galić, Ivan Hrkač, Dražen Ljubić, Petra Marušić. Bili su ovo kandidati HDZ-a 1990 za gradsko vijeće i kandidat za gradonačelnika Širokog Brijega. Hvala vam na vašem dolasku, vremenu i strpljenju. Nadamo se da ćete izići na izbore 6. listopada i dati povjerenje kandidatima sa listi HDZ-a 1990 i kandidatu za gradonačelnika gospodinu Žarku Laziću. Za bolji Široki, sad ili nikad.